Hvaljen Isus i Marija, poštovani gledatelji. Nakon ljetne stanke, pozdravljamo vas na početku nove sezone emisije Vjera i nada. A novu sezonu otvaramo gdje drugdje nego u centru svijeta, Ludbregu. Svetište predragocijene krvi Kristove u Ludbregu jedino je euharistijsko svetište u Hrvatskoj, a ujedno i jedno od najvećih i najstarijih u Europi. U Ludbreg se hodočasti tijekom čitave godine, no najviše se vjernika ovdje okupi početkom rujna, kada se tijekom 10 dana Svete nedjelje održavaju velika proštenja u čast Svete krvi Isusove, a u Ludbreški se kraj slije nekoliko desetaka tisuća duša. Mnoštvo vjernika iz svih krajeva Hrvatske, ali i susjedne Slovenije i Mađarske, slilo se protekloga vikenda u Ludbreg. Svetište predragocijene krvi Kristove bilo je vjersko središte čitave regije. Dani Ludbreške svete nedelje, jedan od najvećih vjerskih događaja u Hrvatskoj, svoj su vrhunac imali tradicionalno prve nedelje u rujnu. Velik broj hodočasnika stigao je tako i ove godine u Ludbreg kako bi se poklonili relikviji čudotvorne krvi Kristove, častili presvetu krv Kristovu te zahvalili Bogu za njegovu prisutnost među nama u sakramentu Euharistije. Program hodočašća ove godine započeo još 19. kolovoza hodočašćem vatrogasaca te sjećanjem na sve pale domoljube u Drugom svjetskom ratu, poraću i Domovinskom ratu, a nastavljen je u subotu 25. kolovoza kada su mladi Varaždinske biskupije organizirali šesti po redu hodočasnički dan pod geslom Daj nam, dajte im. Hodočasnički dan mladih tradicionalno je zaključen slavljeničkom večeri duhovnih šansona Duga, u kojoj je, između ostalih, sudjelovao i Alan Hržica, popularni pjevač duhovne glazbe. U Ludbregu je održano i hodočašće bolesnika i djelatnika župnih Caritasa, a glavnina programa odvijala se u drugoj polovici tjedna. Najprije je u četvrtak, 30. kolovoza, održano hodočašće ministranata, vjeroučenika i vjeroučitelja naše biskupije. A istoga je dana u večernjim satima varaždinski biskup Josip Mrzljak u atriju Staroga grada predvodio svetu misu, a nakon nje i procesiju s relikvijom krvi Kristove, u kojoj je sudjelovao velik broj vjernika. U petak, 31. kolovoza, u Ludbreg su hodočastili djelatnici Hrvatske policije, a svečano euharistijsko slavlje predvodio je monsignor Jure Bogdan, vojni ordinari. U svojoj je homiliji okupljenim djelatnicima Ministarstva unutarnjih poslova, kao i svim drugim vjernicima, biskup Bogdan poručio kako je Euharistija središnja tajna naše vjere. Ona sadrži svekoliko duhovno dobro crkve, to jest samoga Krista, našu Pasku. Bez svete mise, bez Euharistije, bez svete pričesti, nema crkve. Crkva crpi svoj život iz Euharistije. Podsjetio je naš vojni biskup na Isusove riječi kako je s nama u sve dane do svršetka svijeta. Ovdje, na najosobitiji i najtajanstvenitiji način, Isus izvršava svoje obećanje. Ostaje s nama, poručio je monsignor Jure Bogdan. I upravo onako, kako bez Euharistije, bez svete mise, bez svete pričesti, nema crkve,
tako nema ni vjerničkoga života, niti ga može biti bez blagovanja tijela i krvi Kristove koji nam se u njoj daruju. Mnogima je, nažalost, i u današnjem svijetu, kao i nekoć među Isusovim učenicima, napomenuo je vojni biskup, to divno i veliko tajstvo bilo i jest neprihvatljivo, daleko i strano. Posebno je naglasio monsignor Bogdan riječi Isusovih suvremenika. Tvrd je to govor, tko ga može slušati, nakon što ih je sablaznio Kristov govor o njegovoj skoroj muci. Isus kad je izrekao ove riječi svojim učenicima i kad je vidio mrmljanje i podjelu među njima i mnoge koji su otišli, udaljili se i primijetili tvrd je ovo govor, upitao je svoje apostole, učenike, da možda ne kanite i vi otići. Ovo pitanje gospodinovo stoljećima odjekuje neprekidno kao poziv njegove ljubavi, da ljudi otkriju da je on jedini koji ima riječ života vječnoga. Kao članovi Božjeg naroda, uskom stazom križnoga puta, stupajmo prema nebeskoj gozbi, kada svi izabrani budu sjeli za stol u kraljevstvu. Poručio je okupljenim vjernicima, poneprije policijskim djelatnicima, vojni ordinari. A to nam je sve omogućeno po sakramentu, temeljnom sakramentu naše vjere, sakramentu krštenja, kojim smo postali sinovi i baštenici Božji, osposobljeni Kristovim vlazminim otajstvom, biti dionicima toga njegovoga slavlja, prijateljima toga njegovog otajstva, baštenicima života, kojima ni smrt ništa ne može. Krštenjem smo iz ropstva grijeha, rekao je biskup Bogdan, izašli na slobodu djece Božje, te smo spasonosnim znakom Svetoga križa obilježeni na svojim čelima. I ne samo na svojim čelima, nego i na svojim životima, na nadvratnicima i dovratnicima kuće našega života. Pozvani da u njima živimo novim životom, životom u bogobojaznosti, jer smo obilježeni i oprani od starog ispraznog načina života, otkupljeni ne nečim raspadljivim, srebrom ili zlatom, nego dragocjenom krvlju Krista, jaganjca, nevina bez mane. Djelatnici policije pristigli na hodočašće nisu krili radost duhovne obnove. Svjesni su koliko im vjera, ali i ovakvi blagoslovljeni trenuci zajedništva i radosti pomažu u svakodnevnom životu, kao i zahtjevnom i opasnom poslu koji obavljaju. Što za vas znači hodočašće predragocjene krvi Kristove u Ludbreg? Pa evo, znači, kao domaćina, kao načelnika policijske postaje Ludbreg, znači nam puno iz razloga jer nam taj dan dođu policajci iz sjeverozapadne Hrvatske, iz Krapinske županije, Međimurske, Koprivničko-križevačke, a znači nam puno iz razloga jer policajci onda mogu naći neki mir u svojoj vjeri i puno im pomaže u poslu, mogu se malo i opustiti i naći nekakav spas u svojoj duši. Dakle, kao svaka sveta misa, posebice ovakva hodočašća, su prilika da se za svakodnevni život napunimo snagom i da se možemo suočavati puno lakše sa svakodnevnim situacijama, kako životnima, obiteljskima, tako i radnima. Kolege koji su ovdje na ovom hodočašću i naravno mi svi ostali. Pa to je znači jedna duhovna obnova, jedna obnova, dakle jedno suočavanje sa samim sobom. Zapravo je to dosta važno nama policijskim službenicima. Dakle, mi smo svakodnevno u situacijama koje trebate ocijeniti, dakle, gdje je ta vjera, gdje je taj moral jako važan, jako je prisutan. Dakle, vodimo prije svega brigu o ljudima, to je naše poslanje. A onda, s druge strane, kroz to poslanje, dakle, u okviru tog poslanja,
se trebamo odnositi s poštovanjem prema svakom čovjeku i prema onima prema kojima trebamo poduzeti određene policijske radnje, naravno i prema onima koje trebamo zaštititi, koje štitimo svaki dan. Vama osobno koliko u obavljanju svakodnevnog i vrlo zahtjevnog posla pomaže vjera? Pa gledajte, policijski posao kao policijski posao je nekad vrlo težak. U većini slučaja je težak, dok u nekim manjim slučajima je, rećemo, manje težak ili lijep. U tim teškim trenucima, kao što su neke možda traumatski događaj, čovjek se sjeti da ipak postoji vjera u kojoj možemo naći svoj mir, svoje spasenje, pa onda u takvim trenucima sjetimo se vjere i time lakše prebrodimo zadaće koje su pred nama u našem poslu. Meni je vjera sastavni dio života, dakle pomaže mi kako u, rekla sam već, obiteljskima, tako i svim drugim situacijama. Puno mi se lakše nositi sa situacijama, znate kako je policijski službenici vide, s kakvim stvarima se moraju nositi. Ja vjerujem da kolege koji poput mene imaju vjeru u sebe, da puno lakše se nose sa stresom i sa takvim situacijama se puno lakše nose. A to je vrlo važno. Dakle, rekao sam vam, vjera je ključna, dakle, u životu svakog čovjeka, poglavito vjernika, pa i ateista i nevjernika, međutim oni još uvijek toga nisu svjesni. Dakle. Ali kao policajcu je to naravno jako važno, jer kroz prizmu vjere pristupate svakom čovjeku. Dakle, naš rad je isključivo rad prema ljudima i prema čovjeku i kroz tu prizmu vjere zapravo pristupamo svakom čovjeku i kolegama, a i drugim ljudima s kojima radimo svaki dan. Na Svetu subotu u Ludbregsu uz domaće vjernike tradicionalno hodočastili brojni štovatelji predragocjene krvi Kristove iz susjedne Slovenije i Mađarske. Središnje je euharistijsko slavlje predvodio monsignor Josip Mrzljak, varaždinski biskup, u zajedništvu s velikim brojem svećenika iz Varaždinske, Sisačke te Bjelovarsko-križevačke biskupije, kao i Zagrebačke nadbiskupije. Misija je tradicionalno prethodila procesija od župne crkve do zavjetne kapele, u kojoj su sudjelovali hodočasnici i svećenici, noseći i časteći pokaznicu s presvetom krvi Kristovom. Biskup Mrzljak govorio je u prepunom svetištu o početku školske godine, kao i obiteljskim vrijednostima koje polako gube snagu u današnjem društvu. Podsjetio je tako monsignor Mrzljak kako se obrazovni sustav sastoji od nekoliko razina, no kako je najvažnija škola – obitelj. Spomenuo je biskup Mrzljak i nedavno održan 9. svjetski susret obitelji u Irskoj, koji je predvodio sveti otac Franjo, pa je tim povodom najavio 3. susret hrvatskih katoličkih obitelji, koji će se 15. i 16. rujna pod geslom Obitelj, izvor života i radosti, održati u Splitu i Solinu. Glavni hodočasnički dan tradicionalno je bio na samu Svetu nedjelju. Tada se u Ludbreškom svetištu okupilo nekoliko tisuća vjernika koji su sudjelovali u svećanoj procesiji od župne crkve do svetišta. Središnje euharistijsko slavlje uz domaćeg biskupa Josipa Mrzljaka, sisačkog biskupa Vladu Košića, bjelovarsko-križevačkog biskupa Vjekoslava Huzjaka i druge svećenike predvodio monsignor dr. Tomo Vukšić, vojni biskup u Bosni i Hercegovini. Biskup Vukšić tijekom svoje je propovjedi nekoliko puta istaknuo Isusove riječi koje je zapisao evanđelist Matej: "Ja sam s vama u sve dane, do svršetka svijeta." Te su riječi na svoj način sažetak sveukupnoga Isusova poslanja i djelovanja. To je misao koja sadrži i sažima svrhu njegova dolaska na ovaj svijet. Jer Bog je postao čovjek zato da bi zauvijek bio s braćom i sestrama. Njegova je prisutnost među ljudima stalna, a samo njegovi načini postojanja i trajanja su različiti. Naime, naspram tomu što smo nekako naviknuti Kristov boravak i djelo među ljudima vezati samo uz njegovo povijesno rođenje, djelovanje i postojanje u liku Isusa iz Nazareta, ipak je istina naše vjere da Isus po svome uskrsnuću nije po svema napustio ovaj svijet.
ja sam s vama. Te riječi ponavlja Isus svim okupljenima danas u Ludbregu, poručuje biskup Vukšić. S nama je na način crkve, koju je sam nazvao svojim tijelom, a svakoga od krštenih jednim od svojih udova. S nama je na način riječi Božje, sadržane u svetim tekstovima koja se stalno navješćuje, jer to je njegova riječ kojom nam se stalno obraća. S nama je po milosnim plodovima blagoslova svojih sakramenata, kojima hrani, popravlja i oplemenjuje naše savjesti, misli, nakane, duše i živote. Svetište Presvete krvi Kristove u Ludbregu biskup Tomo Vukšić nazvao je Galilejom hrvatskih katolika, posebice onih koji u Ludbreg dolaze s iskrenom nakanom da se taj susret pretvori u trajno stanje. Kao mjesto u koje se hodočasti radi susreta s Isusom, ovo svetište je privilegirano mjesto klanjanja Isusu u njegovoj krvi. Ono je i vidljiv poziv na poniznost u Isusovoj blizini. Ono je također izraz zahvalnosti Hrvata za Euharistiju. Sudjelovanjem na slavlju euharistijske žrtve, a nadasve po dostojnom sudjelovanju u sakramentalnoj pričesti, kršćani hrane i liječe duše, neprestano se obnavljaju i učvršćuju kao udovi Kristovi, što su postali po krštenju. Može se stoga kazati da u pričesti ne samo da svatko prima Krista, nego da i Krist prima svakoga pričesnika. Što više, kao Isusovi vjernici mi živimo jer se pričešćujemo. To je izravan Isusov nauk kojega čitamo u njegovoj rečenici. Onaj koji mene blaguje, živjet će po meni. Podsjetio je biskup Vukšić na zavjet Hrvatskoga sabora 1739. godine, kada su odlučili podići zavjetnu kapelu u čast presvete krvi Isusove u Ludbregu. U svojoj homiliji vojni biskup je podsjetio na riječi svetog Ivana Zlatoustog, sveca iz prvih stoljeća crkve. Želiš li častiti Kristovo tijelo? Ne zanemari ga kad se nađe golo. Samo jedna od misli svetog Ivana Zlatoustog, koju je tijekom propovjedi na Svetu nedjelju spomenuo biskup Vukšić. Koja korist, nastavlja Zlatousti, ako je Kristov stol prepun zlatnih čaša, a on sam umire od gladi? Najprije njega gladna nahrani, a tek onda od suviška ukrasi njegov stol. Nudiš mu zlatnu čašu, a čašu vode ne daš. Zašto treba pripravljati zlatom vezene pokrivače za stol, ako njemu ne damo ni potrebno odijelo? Koja korist od toga? I reci mi, ako koga vidiš bez nužne hrane i ostaviš ga tako, pa samo ukrasiš stol zlatom, zar će ti zahvaliti ili se nasuprot rasrditi? Svoju je propovijed vojni biskup susjedne Bosne i Hercegovine završio narodnom kršćanskom mudrosti. Boga slavi, komu stvore vidi. A uputio i poruku predstavnicima građanske vlasti. Stoga, neka dragi Bog, po zagovoru svih hrvatskih mučenika, blagoslovi sve sabornike kako bi donosili zakone koji svojim propisima i sadržajem poštuju i čuvaju ono što je Isus zapovjedio, koji štite ljudska i radnička prava, dostojanstvo čovjeka i obitelji, te poštuju prirodni moral i ljudski život. Neka otvori svako stisnuto oko i srce. Neka dadne ustrajnost vjernicima, svim ljudima i ustanovama, kako bi uvijek mogli imati otvorene oči za potrebe drugih i biti u službi čovjeka koji je otkupljen pred dragocjenom krvlju po Kristu gospodinu našemu. Spomenimo i kako su osim misnih slavlja uz mogućnosti svete ispovjedi, hodočasnici mogli sudjelovati i u poslijepodnevnim programima u prošteništu, koji su se sastojali, između ostalih, od klanjanja presvetom sakramentu i križnoga puta. U župnoj crkvi molila se zlatna krunica, pjevali su se pohvale svetoj krvi, litanije i večernja, a duhovna razmatranja vodili su misionari krvi Kristova. Optimistični i radosni.
Ludbreško svetište predragocijene krvi Kristove i ove se godine pokazalo kao mjesto posebnih molitvi, nakana i oprosta. Mnogi su iz Ludbrega ponijeli svojim kućama milost i duhovni mir, kao i nadu i hrabrost za životne borbe koje se svakodnevno nadvijaju nad malim čovjekom. Jeste prvi puta na Svetu nedjelju u Ludbregu i što vas je navjelo na bohodočašće? Mi smo tu domaće, pa smo svake godine tu. Pa lijepo, prvi put smo ovdje. Ne. Ovo sam već 9. put. Prije 9 godina sad sam rekao gospođi da je bilo troduplo više, sad svake godine sve manje, ne znam zašto. Hodam već par godina tu u Ludbreg, najviše na svijetu volim klanjanje, eto moram reći to jako volim. Volim hodočašća i presretna sam da mogu ići na bilo koje. Evo. Što me se navelo? Ma vjera. Znate da puno nam treba jako. I to je ono prvo kad kaže. A ostalo će se nadodati kad kažu. Jel? Pa češćenje krvi Kristove, da. Došli smo dok možemo, nije uvijek, ali kad možemo dođemo. Nikad bolje. Zato ćemo doći svake godine ako možemo. Pošto mi tu ne živimo, ali eto tu smo blizu. Kakvi vas osjećaj preplave kada spoznate da ovdje u Ludbreškom svetištu primate živoga Boga? Pa lijepo, ne vre biti drugačije nego lijepo. Ovdje su za mene posebni osjećaji i Isus je posebno prisutan tu u mom srcu unutra. I jako, jako ga volim, najviše na svijetu ga volim. Najviše volim klanjanje, eto to moram reći. Pa ispunjeno, radosno i zahvalno na svemu dobro što nam daje, gospodin. Prekrasno, ispunjeno, radošću, nadom i svime što je lijepo. Pa evo, nakon što dođete u svojim kućama, u svoj svakodnevni život, što nakon hodočašća ponesete, odnosno nosite svojim kućama sa sobom? A najviše pamtim, kako bi rekao, neki mir u duši. To najviše. Sjećam najviše mir. I to nosimo. Znate da svakome treba. Jel? A pogotovo svaki ima na svoj način. To ću drugo reći. Jel? Mir je dobro. Najviše vozim puno Božjeg blagoslova i puno, puno mira. I Božje ljubavi. No, svaka sam doživala i vjerujem u Mariju. I molila sam se i to mi se sve ostvarilo. I došla do nje. I uspjela. Pa mir i Božji blagoslov. I sve ono što nam pruža vjera naša i spasenje našeg gospodina. Da. I njegova krv predragocjena koja je otkupila cijeli svijet. Sve najljepše, nosim duh, nosim čistu dušu, nosim sve što je ono potrebno jednom vjerniku. Da, sve najljepše da bude svima, da svi koji god mogu doći da dođu. Duhovno, ono, osvješćeno, ljepše ti je u srcu i... Pa nosim nekakav mir u duši i nadam se to prenijeti i doma na svoju obitelj. S vjerom kako je Kristova krv, cijena koju je sam Bog platio za naše spasenje, nema nikakvog razloga ne vjerovati u bolje sutra. Poštovani gledatelji, nadamo se da ste uživali i da vam je ova tjedna emisija bila poticaj da se iduće godine odvažite na hodočašće u Ludbreg, gdje ćete, sigurni smo, pronaći svoju oazu duhovnog mira. Opraštamo se od vas na tjedan dana uz lijepi pozdrav. Hvaljen Bog!